Još jedne nominacije u Viliparova su završene. Publika je tokom prethodne noći izglasala da je najumraženija učesnica reality programa Parovi upravo Nataša Pajević. Takmičari su nominovali Igora Mičića. Mernica odlučio za Marka Perovića, Darija Šogorovića, Nelu Mehanović i Viktoriju Voroncovu. Glasanje je počelo i ostaje nam da vidimo ko će u nedjelju napustiti najluksuzniju vilu na Balkanu, a u ovoj ekipi po našim procjenama Najslabije karike bi mogle da budu upravo Viktorija i Neila.